je i Frano Jurić pisao i fra Stjepan Osić koji je tu neđe. Dakle, ja neću se miješati ove povijesne stvari, ona je vrlo važna, to je prva, odnosno jedina slika originalna Dubrovnika prije potresa. Eto ga, ja ću sad dati riječ gospodaru ministru Zlatku Hasanbegoviću kulture Republike Hrvatske, koji će lijepa riječi, a onda je poslije zamolio gospodara Denisa Vokića da nareče što je i kako je radio na ovoj slici. Hvala lijepa. Hvala vam, dragi Denise, dragi gospari, gosparu Niko, dragi prijatelji Dubrovačke starine, dragi čuvari hrvatske kulture i hrvatske baštine u gradu Dubrovniku, dragi prijatelji i suradnici Hrvatskog ministarstva kulture, zadovoljstvo mi je biti večeras u vašem i našem gradu Dubrovniku, gradu muzeja, iznova upijati dubrovačku, bogatu i raznoliku umjetničku baštinu koje, kao što znamo, niz kulturnih utjecaja s vrijednim spomenicima graditeljstva, likovne umjetnosti, pisane riječi, dubrovačka povijest, tako snažna i upisana osjećanje grada, ogleda se u svekolikoj kulturnoj baštini, od prapovijesti, antike, ranog, srednjeg vijeka pa do novijega doba.